ova godina je bila relativno slaba što se finih filmova tiče. Međutim, jesen izgleda, mijenja situaciju. Pozdrav i dobrodošli u Osvrt. Danas pričamo o teškim vremenima, prijatelju moji. Ne, o lošim vremenima u hotelu El Royale. El Royale je smješten tamo na granici između Kalifornije i Nevade. I fora je u biti što je u Nevadi kockanje dozvoljeno, a u Kaliforniji nije. I kužite kako tu možemo imati zanimljive situacije koje se apsolutno ne dešavaju u filmu. Činjenica da je taj hotel položen točno na granici između dve savezne države uopće nije iskorišten. Šta mi je odmah minus u filmu? Zašto? I to se još najavljivao u treleru kao kuriozitet pa mislim zašto to nisi iskoristio barem na neki način neki manji način barem da mi imamo hotel između hrvatske i srbije po granici pa to bi bio urne besmiće već vidim s jedne strane trešte cajke s druge strane isto trešte cajke Hala hotel istovremeno posjeti nekoliko ljudi svako iz svojeg razloga i tu počinje naš zaplet. Uvod u ovaj film, prvih dvadesetak minuta, je možda najboljih prvih dvadesetak minuta u neki film ove godine. Prezentacija likova, njihovi dijalozi, njihove reakcije, kemija među njima, fantastično napravljeno. Da je barem film nastavio tim tokom? Malo o glumcima. John Hamm je fantastičan. Karizma jednostavno sipi iz njega. Stvarno čovjek zaslužuje da ga se više gleda u filmovima i da dobija više jakih uloga. Jeff Bridges je ovdje standardno dobar. Dakota Johnson je isto tu. Ne mogu reći da je standardno dobra jer je snimila 56 trilogiju. Međutim, u ovom filmu posao je odradila very okay. Praktički kompletna radnja se zbiva u tom hotelu, a odvija se negdje krajem 60-ih, ako se ne varam. To sam zaključio po količini boja, po vrsti namještaja koji je korišten. Sve skupa izgleda jako lijepo, prvenstveno, jako autentično i pogotovo još glazbenom podlogom koju još dodate na to, vrlo vas lako uvuče u film. Naime, prilično je atmosferičan, šta bi rekli. By the way, 18.10. sam u Zagrebu u Crnom mačku, pričamo o Marvel filmovima, pa ako imate vremena, svracite. Ako je thriller mljeveno meso, a misteri kupus kojim je taj triler zamotan, ovaj film ispada jedna sasvim fina sarma. I stvarno prvih dvadesetak minuta imate dojam da gledate nešto što je napisao ili režirao Quentin Tarantino. Ovo nije, ni napisao, ni režirao Quentin Tarantino, samo imate takav dojam. Iako mi je teško to riječima objasniti u ovako kratko vremena, trebalo bi malo više, tako da ono, lakše pogledajte film pa javite mi se s dojmovima. Da li je vas malo podsjetilo na starog nam Quentina? A onda ulazimo u drugi čin i tu film prestaje izgledati kao nešto Tarantinovo. Naime, pratimo svakog lika pojedinačno i o njegovoj prošlosti doznajemo kroz flashbackove. I ti flashbackovi uzrokuju neke probleme ovdje. Naime, prvo zaustavljaju radnju filma. Jednostavno nekakav momentum koji bi film postigao pričanjem te priče staje svaki put kad se pojavi flashback. Meni to jako razbija imerziju, ne znam kako vama, napišite mi u komentare ako ste imali problema ili imate inače problema s tim. A drugi i puno veći problem je kada jednom dođemo pred treći čin. Mi smo pogledali već sve te flashbackove, sve nam je jasno, sve se zna kako će se završiti, nema napetosti, nema iznenađenja. To je nešto što Tarantino ne bi dozvolio. Ono što mene zanima je kako bi ovaj film izgledao bez tih scena flashbackova. Minutaža bi se smanjila, dakle, film bi malo prodisao, momentum radnje ne bi bio narušen, treći čim bi bio puno neizvjesniji i zanimljiviji, ili da su barem flashbackove stavljali nakon što se dese neke stvari, kao nekakvo pojašnjenje. Nije mi jasno zašto se odlučilo da nam se sve servira na pladnju kao ono pomfri i bečki lijepo sa strane i još ne znam ćeš malo majneze možda ili nešto tako ono. Nemojte to raditi. Ne činite nas lijenim gledateljima. Na kraju ocjena sedam. Ako ste fan žanra, apsolutno imate moju preporuku da odete pogledati ovaj film, jer ovakvih filmova i ovako nema previše, a pogotovo ne sa ovako kvalitetnom glumačkom postavom. Ako baš i niste fan filma, ne znam šta da vam kažem. Ako imate vremena, odite ga pogledati u kino, na vašem mjestu možda bi ja ipak pričekao tu famoznu digitalnu distribuciju. Ako vam se video svidio, lajkujte ga i šerujte ga s prijateljima. Ako nije, šerujte ga s neprijateljima. Budite nevedosvrni u komentarima dole. Razmislite o donaciji na Patreon da budete cool kao ovi ljudi ovdje. I to je to. Vidimo se u sljedećem osvrtu. Fale pa i laku noć!